Ultimativni cilj, Hrvatska država.
I tu stvari priča bila završena. I sve ovo dalje integracije, i sve te daljne integracije, Europska unija, NATO, OECD, Vijeće Europe, ljudi koji su bili ovdje nisu se borili za to, niti protiv toga. Borili su se u nekoj krajnjoj instanci i sa pogledom na to, kao sredstvom, nekom ciljem. Naravno, nacionalna država je cilj, on se može ostvariti sa mnogim sredstvima, ne baš sa apsolutno svim sredstvima, jer niti u toj borbi nije dopušteno apsolutno sve. Postoje nekakvi zakoni ljudskosti, poštenja, Božji zakoni, ako je netko vjernik, nešto što se ne smije nikada pogaziti, ali to je cilj, to je vrijednost samo po sebi. Sve ovo drugo su samo dodaci prehrane. I zato ponavljam ono što sam rekao prije godinu dana, iskoristite svaki euro. Jer mi nismo nikakva bratska kućna zajednica srodnih naroda, iste povijesti, kulture, zajedničkog sjećanja i zajedničke projekcije. Mi smo grupa država, nacionalnih država, većinom, etničkih država, većinom, može to biti daleko od idealno, ali tako. To su i Hrvatska, to i Srbija, koja nije u Europskoj uniji, to je i Njemačka. Jer ono treba kad u Njemačkoj na Bundestagu izbrišu ili iz pjeska, jer sam mi lošem i nekim prikladnim sredstvom, on je natpis njemačkom narodu, Deutsche Volke, koji dalje tamo stoji, dakle piše njemačkom narodu. To nisu izbrisali, ni u jednoj restauraciji, ni nekom 45. ni nekom 91. godine. To su narodne države. I u takvom svijetu živimo. I moja poruka vam je, hvatite svaki euro, budite surovi prema korupciji, to govorim općenito, dakle, korupcija i pogled prema javnom novcu erodiraju i uništavaju povjerenje ljudi u vlast kao ništa. Čak će i drska krađa i ulični do polu prođe bolje od zlouporabe položaja. I ono što vam na kraju želim, ali stvarno želim, jer niste ostali da to cilja, vi ga si sami morate postaviti. Ja mogu kao čovjek sa strane, kao stranac, jer nisam Vukovarac. Ali ipak Hrvat i hrvatski predsjednik reče da vam želim da u nekakvoj distribuciji moći, novca, razvijenosti, onda i utjecaja, budete ono što ste bili krajem 80. godina u ovoj državi.